U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Gradski zastupnici odbacili prijedlog za smanjenje svojih naknada. Otvoreno novo parkiralište kod autobusnog kolodvora. Zagreb se sjeća žrtava genocida u Srebrenici. Hoće li zadruge postati biznis budućnosti? Poruka Festivala zadružnih proizvoda održanog na Zagrebačkom Cvjetnom trgu je upravo da su baš zadruge i zadružno poduzetništvo jedini pravi odgovor na negativne trendove i demografsko odumiranje ruralnih područja. Ono što želimo s ovim festivalom je na neki, ajmo tako reći, lepršavi način pokazati široj javnosti jedan širi presjek zadrugarstva u Republici Hrvatskoj. Na sada već tradicionalnom festivalu brojni posjetitelji imali su priliku upoznati se s velikim brojem proizvoda i usluga okupljenih zadrugara, sudjelovati na interaktivnim radionicama, degustirati vrhunske zadružne delicije iz svih krajeva Hrvatske te uživati u gastro show. Ove godine Međunarodni festival zadružnih proizvoda okupio je različite zadruge i zadružne saveze. Humanova djeluje u dva cilja, zaštita okoliša, socijalna inkluzija, zaštita okoliša tako što skupljamo taj rabljeni tekstil i ono što drugi ljudi ne žele, njihove viškove. A druga stvar je gdje zapošljavamo, znači, osobe iz ranjivih skupina, poput osoba sa invaliditetom i tako dalje. Znači, u našoj zadruzi 60% zaposlenih je osoba sa invaliditetom, dok je svega 4 osoba koji nisu pripadnici neke ranjive skupine. Na području Dalmacije imamo oko 400 zadruga. Ovdje su predstavljene, zapravo zastupljene jedan samo mali dio njih, jer trebao bi nam puno veći štand, ali smo nastojali zapravo promovirati glavne poljoprivredne djelatnosti, a to su vina, maslinova ulja, smokve, bademi i slično. Dakle, imamo proizvode dalmatinskih zadruga. U Hrvatskoj djeluje oko 1200 zadruga, dok je otprilike samo 400 zadruga aktivno uključeno u tržište poslovanja. Od 90. godina bilježi se konstantni pad ovakvog načina poslovanja, a najveći uzrok tome, svi su složni, jest negativna konotacija koje zadrugarstvo kao takvo ima u odnosu na minuli režim. Jer ljudi obično poistovjećuju zadruge sa onim zadrugama koje su bile u nekadašnjem tragičnom razdoblju komunizma. Zadruge negdje imaju konotaciju nekakvih prošlih vremena, na nama je zapravo prije svega da ih promoviramo kao jedan poželjan oblik udruživanja i mislim da ovaj respektabilan broj ljudi koji izlažu svoje proizvode pokazuju zapravo da je zadrugarstvo u sve moguće probleme ili, kako mi to danas volimo reći, izazove uspjelo preživjeti. A kako to promijeniti? Ovakvi festivali i jedan konkretan kontakt s ljudima mislim da znači zapravo najviše i da jedan otvoreni kanal komunikacije ljudi koji zapravo oblikuju i rade svoju uslugu i proizvod i imaju mogućnost da ih predstave ljudima. Prema tome, nadamo se da će sljedeće godine Međunarodni dan zadruga biti obilježen sa puno većim brojem zadruga. U ministarstvu najavljuju izradu zakona o zadrugama, a cilje poručuju porezno rasteretiti i olakšati poslovanje obiteljima koje zanima takav način proizvodnje i prodaje. Tražimo stanku u iznosu od 30. Znači, nastavak je u 13:20. Gospođe gradske zastupnice i gradski zastupnici, ja molim da sad ne negodujete. Ali po poslovniku, ja kao predsjednik imam pravo odrediti stanku, pa ću odrediti stanku do 13:45, tad nastavljamo. Kao razlog mnogobrojnih stanki vladajući navode konzultacije unutar klubova o točkama dnevnog reda. Nastavak 14. sjednice započete još 21. lipnja, obilježen je neodgovornim odnosom zastupnika prema dužnosti. Pa vi ste vidjeli da su pojedini klubovi zatražili stanku za klub o trajanju od 30 minuta, dakle to je poslovnička mogućnost. Kao predsjednik skupštine ja im to apsolutno moram odobriti. Radi se dakle o daljnim konzultacijama unutar klubova, o predstojećim i na dolazećim točkama dnevnog reda. I nadam se da će danas sjednica biti, evo, u trećem pokušaju, zaista dovršena. Oporba pak razlog ponavljajućim stankama vidi u točki s kojom je sjednica nastavljena, dodjeli poslova održavanja javne rasvjete koji se financiraju iz proračuna grada privatnom izvođaču, poslova teških 32 milijuna kuna. Nakon što smo održali klub zastupnika SDP-a, danas je dogovor da mi nećemo podržati ovog gradonačelnikov prijedlog. Jasno je da sada nakon tri puta što se HDZ i stranka Milana Bandića 365 ne može dogovoriti oko toga kako da
raspodijelile kolaču 30 milijuna kuna. Imamo na dijelu ono što nije u interesu građana grada Zagreba, a to je da se na jedan interesni, netransparentni način pokušavaju donositi odluke. Novi predsjednik zagrebačkog SDP-a privatizaciju dijela komunalnih usluga smatra nedopustivim potezom usmjerenim u konačnici protiv interesa građana. SDP grada Zagreba je stava da ove poslove oko javne rasvjete treba obavljati komunalne tvrtke, da to može biti jeftinije i efikasnije i odbijamo na neki način podržati odluku koja ide za interesnim raspodjelom kolača i mislimo da će vrlo brzo doći vrijeme u gradu Zagrebu kada se na taj način neće više upravljati sa javnim novcem. Ovakve optužbe predsjednik gradskog HDZ-a odbacuje. Pa ja ne vidim, moram biti iskren, ništa sporno. Dakle, mi smo donijeli odluke i mi kao klub ćemo biti protiv te točke dnevnog reda. Prema tome, ja sam vam to govorio i ranije. Vratit ću vas dva tjedna unazad kad smo imali onu tiskovnu, ko što ja uvijek imam prije svake sjednice skupštine. Ja sam tada iznio stav našeg kluba, iznosim taj stav i danas, mi ga nismo jednostavno mijenjali. Mi ne možemo podržati tu točku dnevnog reda. Prijedlog gradonačelnika o određivanju poslova javne rasvjete u nastavku sjednice odbijen je po treći put većinom glasova zastupnika. Krije li se iza ovog prijedloga nešto više od redovne procedure dodjeljivanja posla privatniku, saznaćemo ako ga gradonačelnik ponovno stavi na dnevni red, ili on ili nadležni državni organi. Pokazati solidarnost sa zaposlenima u gradskoj upravi, odnosno pročelnicima i savjetnicima kojima gradonačelnik već mjesecima želi smanjiti plaće, cilj je prijedloga Stranke rada i solidarnosti o smanjenju naknada zastupnicima za 5%. No to nije jedini cilj prijedloga. Kao i želja da se kroz makar i simboličan način pokaže solidarnost sa onima koji trebaju iz određenih sredstava iz proračuna dobiti određene socijalne naknade i druge naknade koje mogu donekle pomoći u realizaciji određenih projekata grada Zagreba. Oporba je zamjerke prijedlogu pronašla u ograničenim uštedama koje bi ovaj prijedlog trebao omogućiti, a dio partnera iz vladajuće većine također ne vidi na koji način bi ovaj prijedlog trebao doprinijeti većoj solidarnosti u gradu Zagrebu. Kada imamo u vidu ukupni iznos uštede, a on je oko 100.000, ako smo dobro čuli, odnosno izračunali, dakle, niti jedan od ova dva uvjeta koji su u obrazloženju navedeni, dakle, niti će socijalne kategorije građana Zagreba moći ostvarivati bilo koje pravo sa 100.000 kuna, a niti će bilo koji projekt, odnosno niti jedan projekt koji je u tijeku, neće biti brže, odnosno neće biti završen zahvaljujući tih 100.000 kuna. Valja reći što u tom prijedlogu ne štima. Da bi nešto bilo gesta solidarnosti, to se mora odnositi na one koji su slabijeg imovinskog statusa. To ova mjera nije. Evo, građani jadni čekaju u redu i sigurni su da će dobiti dio tog novca koji ćemo mi odvojiti od zastupničke naknade. Nije to poanta politike koji će se više odreći. Dakle, mi s time samo pokazujemo da nemamo pojma što ovdje radimo. Dakle, ovdje se radi o gradu Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske, upravlja proračunom većim od 7 milijardi kuna, o čemu mi ovdje razgovaramo već skoro sat vremena. Prijedlog o smanjenju naknada zastupnicima povezan je s drugim prijedlogom gradonačelnika, koji je većina u skupštini odbila već 5 puta. On ima smanjenju plaća pročelnicima gradskih upravnih odjela. Kao drugi argument uz simboliku je solidarnost sa pročelnicima. Kako je pitanje ovdje solidarnosti ako ova gradska skupština potpuno istu odluku 5 sjednica za redom odbija? Populizam, jeftina demagogija. Tako je okarakteriziran moj prijedlog prije 5 godina u ovoj istoj gradskoj skupštini, kada sam istom tom odboru u nekom drugom sastavu predložio radikalno smanjenje zastupničkih naknada. Ja osobno ću podržati ovu odluku danas jer bi svaka druga moja odluka bila smiješna jer sam to i zastupao i zastupat ću i dalje. Podsjetimo, naknade koje zastupnici dobivaju po sjednici nisu samo simboličnog iznosa. Prisustvovanjem sjednici gradske skupštine zastupnici dobivaju oko 1300 kuna, dok je za sjednicu skupštinskih odbora ta naknada nešto manja. Iako tijesno, prijedlog na kraju ipak nije prihvaćen. 16 glasova za, 16 protiv te 14 suzdržan nije bilo dovoljno za usvajanje gradonačelnikovog prijedloga. Svi korisnici zagrebačkog javnog prijevoza
Do sada su mogli kupiti kartu direktno kod vozača u tramvajima. Onu od 4 kune za vožnju u trajanju od pola sata i od 10 kuna za vožnju u trajanju od sat i pol. Od 1. srpnja ZET je uveo promjene i nove cijene karata, te se sada u tramvaju kod vozača može kupiti samo kartu u iznosu od 15 kuna. I ZET-a su objasnili zašto. Od 1. srpnja u vozilima se, osim već postojeće dnevne karte, prodaje se isključivo vozna karta s valjanošću 90 minuta i cijenom od 15 kuna za vožnju u jednoj zoni i u jednom smjeru. To je prvenstveno napravljeno jer proteklih godinu dana prodaja karata iznimno je porasla i to je dodatno opteretilo vozače i na taj način to usporava prometni proces. A na ovaj način to će se sve dodatno ubrzati. A koje karte korisnici zagrebačkog javnog prijevoza mogu kupiti na prodajnim mjestima? Na prodajnim mjestima mogu kupiti svoje običajne karte ZET-a, znači karta od 4 kune za 30 minuta, našu novu kartu od 7 kuna za 60 minuta, kartu 10 kuna za 90 minuta, te dnevne i višednevne karte. Ova karta od 7 kuna, to je nova uvedena karta? Tako je, to je nova karta, to je novost u ponudi ZET-a. Ta karta je uvedena kako bi se dodatno tarifni sustav dodatno prilagodio potrebama naših građana. Pitali smo građane koji redovito koriste javni prijevoz što misle o cijeni karte od 15 kuna, koja se samo može kupiti u tramvajima ili autobusu. Hoće li se nova uvedena karta isplatiti? Ja osobno se vozim, a mislim da se i najviše ljudi vozi za 4 kune, ovo za pola sata. A što se tiče rasterećenja, koliko sam čuo vozača u tramvaju, vjerojatno će biti neko rasterećenje, ali ja sam osobno isto tako doživio kad sam ušao u tramvaj, gotovo da sam morao moliti vozača da kupim kartu. To se ne bi ništa isplatilo jer oni tak ništa ne popravljaju. Ja sam uzela godišnji pokaz jer mi je malo jeftinije, dođe mi 80 kuna. Neće se isplatiti, neće, preskupa je. Iako je karta od 15 kuna prije nekoliko dana stavljena u prodaju kod vozača, za sada i ZET-a nisu još provjeravali kako ide prodaja. A trenutno nemamo, pričekat ćemo barem jedno tromjesečje da imamo jednu realnu širu sliku. Građani su podijelili svoja mišljenja. No je li se vama više isplati produžiti mjesečni pokaz ili imat godišnji ili na prodajnim mjestima kupiti kartu? Svjetsko debatno prvenstvo održava se 17. srpnja u Zagrebu, na kojem sudjeluju učenici iz cijelog svijeta. Dok se odbrojavaju dani do početka velikog natjecanja, saznali smo iz prve ruke što natjecatelje očekuje. Od 17. do 27. srpnja imamo svjetsko debatno prvenstvo, najveće do sada, sudjeluje 67 zemalja sudionica. Pokupili smo otprilike svakoga od Kanade do Novog Zelanda. To je za 10 zemalja sudionica najveće prvenstvo koje se do sad ikad održalo. Što se tiče tema vezanih za debatu, one se saznaju na dan natjecanja. A tko će ove godine predstavljati Hrvatsku? Debatanti će 4 teze dobiti sat vremena unaprijed. Hrvatsku će predstavljati naša debatna reprezentacija, dakle 5 učenika koji su izabrani od svih učenika koji idu na debatu u Republici Hrvatskoj, što je par tisuća u srednjoškolskom. Na srednjoškolskom nivou i dakle oni su se prijavili, godinu dana su se pripremali i 5 ih je odabrano da predstavljaju nas. Pročelnik Gradskog ureda za obrazovanje osvrnuo se koliko ovo natjecanje važno za sve učenike koji sudjeluju. Gradonačelnik Grada Zagreba je pokrovitelj ovog svjetskog prvenstva i mi očekujemo dobru organizaciju kao što su to Zagrepčani uvijek dobri domaćini organizatori i naravno uspjeh naših natjecatelja. Tko će biti najbolji na natjecanju debati i kako će se plasirati učenici koji predstavljaju Hrvatsku, bit će poznato na završnici natjecanja. Za sve one kojima je traženje slobodnih parkirališnih mjesta na području oko autobusnog kolodvora predstavljalo problem jer ih naprosto nije bilo, otvoreno je novo parkiralište unutar kompleksa tvornice željezničkih vozila Gredelj. Brojnim turistima, ali i građanima Zagreba, ova će parkirališna mjesta po povoljnim cijenama zasigurno uštedjeti vrijeme koje je utrošeno na traženje mjesta, kojih je, što se više približavamo strogom centru Zagreba, sve manje. Ovdje smo otvorili novi parking na bivšoj tvornici Gredelj. Na parkiralištu se može parkirati 500 vozila. Pozivamo naše građane da tu kad dolaze u sam centar grada ostave svoje vozilo jer im treba pješke praktički 10 do 15 minuta. Također imamo parkiralište za bicikle, potpuno besplatno. Parkiralište je 10 kuna dnevno od ponedjeljka do subote od 7 ujutro do 8 na večer. I mjesečna karta za ovo parkiralište je 200 kuna. Nedjeljom nema naplate. Nakon Paromlina, evo nas ovdje u Gredelju, puno to znači za ljude, ne samo naše sugrađane, nego i oni koji dolaze u grad Zagreb.
a da bi ljudi znali da se ovo otvorilo i da to mogu koristiti, učinit ćemo sve, pa i vi ćete danas doprinijeti tome što ćete informirati građane da smo ovo otvorili, ali nećemo ništa prepustiti slučaju, platit ćemo plaćeni oglas za tiskovine ne samo za grad Zagreb, nego diljem Hrvatske. Povoljne cijene parkiranja nedaleko od centra grada cilj je koji se želi postići ovim novootvorenim parkiralištem. Ovo nije otvaranje samo novog parkirališta, nego jedna od mjera grada Zagreba da se svim korisnicima parkirnih površina omogući parkiranje po povoljnim cijenama sve bliže centru grada. Na taj način bi omogućili svim građanima, odnosno korisnicima parkirnih mjesta, da po povoljnim cijenama ostave automobile i u grad krenu drugim alternativnim prijevozom. Jako je ovo bitno za naše sugrađane, ali još je bitnije za one koji dolaze u Zagreb, a mi o njima moramo voditi računa, da se ovdje parkiraju i za 10 minuta lagano prošeću preko Krešimirovog trga i džamije do Jelačić placa i odu na koncert na Tomislavac. Prema tome, ovo je dobro i hvala Bogu da smo ovo napravili. Ovdje smo potrošili neki 1.200.000 kuna, ali brzo, nije problem, ćemo mi to vratiti za 6 mjeseci ili godinu dana, jer cilj Zagreb parkinga nije profit, nego da građani naši budu što zadovoljni. Nesumnjivo građanima, ali i posjetiteljima glavnog grada Lijepe naše, ovo prostrano parkiralište po povoljnim cijenama postaće idealna lokacija za parkiranje svojih limenih ljubimaca, ali i onih na dva kotača. Dodjelom diploma Velika obitelj Obrtničke komore Zagreb postala je šira za oko 250 novih majstora i majstorica. Od tog broja njih 100-tinjak odnosi se na majstore obrtnike Udruženja grada Zagreba, najvećeg udruženja obrtnika u Hrvatskoj. To im je dokaz i kruna jedne profesionalne karijere, jer ti kad postaneš majstor, odnosno ne da postaneš, nego zaslužiš da budeš majstor, znači ti si onda ipak jedan stručnjak svog zanata, svog posla. I morate priznat kad dođete kod majstora frizera, majstora kozmetičara, majstora automehaničara ili bilo koga, da je to garancija jedne kvalitete, onog, znači da je to čovjek koji je zatekao i zaslužio taj svoj dio posla i svoj zanat svojim dosadašnjim radom. Majstorski ispit sastoji se od dva dijela, praktičnog i teorijskog. Njemu je ove godine pristupilo više od 200 kandidata, među njima i 45 frizera. Imamo jako dobrih frizera, ima kandidata koji se jako trude i mislim da zagrebački frizeri dobro prenose svoje znanje, jel se ti mentori, jel se puno educiraju vani i puno hodaju na edukacije i mislim da možemo što se tiče zagrebačkih frizera status bok svakom drugom evropskom frizeru napraviti reviju bilo što, ali apsolutno edukacija je potrebna za sve. Na razini europskih frizera je i Martina Vukelić, koja u ovoj profesiji radi već 17 godina. Krenuti u polaganje majstorskog ispita nije bila jednostavna, ali se na kraju pokazala kao dobra i za stjecanje novog znanja bitna odluka. Nisam imala majstorski ispit, iz tog razloga sam otvorila na DO i htjela sam biti ono, kak bi rekla, potvrđena od struke. Htjela sam da nemam radnika koji je kvalificiraniji od mene, jednostavno da budem ono, sam svoj šef. Novim majstorima različitih strukovnih usmjerenja od tesara i automehaničara do konobara i slastičara čestitke je uputio i čelni čovjek Zagrebačke komore. Danas vi ulazite zapravo u jedno elitno društvo majstora, obrtnika koji imate obavezu od danas i to sve što ste naučili u svojim zanatima prinijeti i budućim generacijama. 35 strukovnih škola kojima je osnivač grad Zagreb svake godine pohađa više od 19.000 učenika. Svi ili barem većina njih jednog dana želi ostvariti san svakog obrtnika i otvoriti vlastiti obrt. Pomoć na tom putu uvijek će imati u gradu Zagrebu. Ja ću iskoristiti priliku i da vam kažem da smo danas, onaj ko ne zna, vjerojatno se ta vijest pročula, da je danas izašao naš natječaj za dodjelu bespovratnih sredstava namijenjen očuvanju razvoju obrtničkih djelatnosti. Otvoren je 60 dana, odnosno do 3. rujna. Pa ćemo evo ljeto iskoristiti da se to pripremi, iako vi znate da priprema tog natječaja zaista traje par dana, pogotovo za one koji su već uigrani, a one koji su novi u tome, nek malo bolje pročitaju, nek čuju od svojih kolega. To se brzo pripremi i šteta je se ne javiti. Dodajmo da su na svečanosti dodjele majstorskih diploma uručene i zahvalnice za organizaciju i sudjelovanje na 3. Zagrebačkom obrtničkom sajmu, specijaliziranom događanju organiziranom sa ciljem promocije obrtničkih zanimanja.
23 godine prošle su od zločina koji je ostao crna mrlja u svijesti međunarodne zajednice. 11. srpnja 1995. započeli su dani pakla za dječake i muškarce Srebrenice, enklave, u tim ratnim danima pod zaštitom Ujedinjenih naroda. 35 identificiranih i pronađenih ostataka će svoj mir naći na groblju memorialnog centra u Potočarima. Najmlađi, Vesi Dibrić i Feris Mehmedović, imali su 16 godina u trenutku smrti, a najstariji Šahin Halilović imao 71. Među 35 žrtava su i posmrtni ostaci mladog bračnog para, Nijazije i Remzije Dudić. Remzija Dudić imala 20 godina i bila u 6. mjesecu trudnoće, kada je ubijena zajedno sa svojim suprugom koji ima 22 godine. Obilježavanje srebreničke tragedije u Saboru i ove godine organizirano pod pokroviteljstvom gradonačelnika Zagreba, ujedno i izaslanika predsjednice Republike Hrvatske. Nema dvojbe, genocid u Srebrenici trenutak je kada je poražen čovjek. On je mjesto naše zajedničke nesreće i stradanja. Masovno ubijanje ljudi u srpnju 1995. godine u zaštićenoj zoni Ujedinjenih naroda i ponavljam, ovdje se trebaju stiditi i oni u Europi koji su tada trebali biti odgovorni, koji često puta nas uče demokraciji. I oni su pali na ispitu. To niko u Hrvatskoj neće reći, ali ja to mogu reći. Ali trebali bi mi to o tome govoriti. Bilo je tek epilog velike srpske genocidne politike. Ta je politika u Bosni i Hercegovini započela u proljeće 1992. A prije Srebrenice i ostatka Podrinja u srpnju 1995. svoje krvavi trag ostavila u brojnim gradovima Bosne i Hercegovine, od Prijedora i Foče do Višegrada i Sarajeva. Danas odajemo počast više od 8000 staraca, muškaraca i djece ubijenih u srebreničkoj tragediji. Ovo je sjećanje na sve njih koji su našli smiraj, ali i na one koji još uvijek nisu pronađeni. Okupili smo se ovdje da izrazimo poštovanje srebreničkim žrtvama, ali da izrazimo solidarnost i ujedinimo naše misli s preživjelima, obiteljima žrtava. Komemoraciju u Saboru nazočili su i predstavnici diplomatskog zbora, vjerskih zajednica te brojni saborski zastupnici. U sklopu obilježavanja 28. obljetnice srebreničkog genocida, prvi čovjek grada Zagreba održao je sastanak s organizatorima i sudionicima ultramaratona, koji se trči od Vukovara do Srebrenice. Utrka će se održati od 6. do 10. srpnja. Grad Zagreb već po sedmi puta svim srcem podržava aktivnost Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba u organizaciji ultramaratona Vukovar-Srebrenica. Inače, grad Zagreb facilitira i pruža svu podršku vijeću za njegove aktivnosti, pa tako i za ovaj maraton. Bitno je evo da se nikad ne zaboravi tragedija koja se dogodila u Vukovaru i da svi budući naraštaji znaju i pamte što se dogodilo. Jedan od sudionika maratona napomenuo je od kolike važnosti mu je što sudjeluje na maratonu. Čast mi je znači, bilo da se poklonim svim žrtvama nevinim stradalim od Vukovara pa do Srebrenice. Ultramaraton se sastoji u 5 etapa, 227 km, u prosjeku 46 km dnevno. Pripreme traju godinama, jer to malo nas u Hrvata koji to može istrčati. Maraton je teško istrčati, ali u 5 dana 5 maratona na ovakvim temperaturama je stvarno zahtjevno. To morate biti spremni. To se pripremamo godinama. Ne zaboravimo kako se genocid u Srebrenici dogodio između 13. i 19. srpnja 1995. godine, tijekom rata u Bosni i Hercegovini, u kojem je ubijeno više od 8000 bošnjačkih muškaraca i žena s područja Srebrenice.